Poštovani gledatelji, dobra večer. On je liječnik po struci, no i autor golemog pjesničkog opusa s više od 70 objavljenih knjiga, što ga svrstava među najistaknutije hrvatske pjesnike. Istodobno, jedan je od najdugovječnijih hrvatskih diplomata, koji već godinama gorljivo zastupa interese ove zemlje diljem svijeta. Veliko mi je zadovoljstvo emisiju u svom filmu pozdraviti akademika Dragu Štambuka. Dobra večer, dobrodošli. Dobra večer, hvala vama i pozdrav vašem gledateljstvu. Evo, gospodine Štambuk, moji gosti u pravilu su uspješni u svojim poslovima, međutim vi imate praktički 3 različite karijere u kojima ste dosegli izvanredne rezultate. Dakle, liječnik, diplomat, pjesnik, akademik. Čemu zahvaljujete tako različite interese i puteve koji su vas kroz život pratili? Pa ne znam, ja nisam nikada specijalno razmišljao o stvarima koje su dolazile. One su dolazile, život je nepredvidljiv, donosi, odnosi, nanosi, stvara u vama, kreira i razgrađuje, tako da ja sam sve uzimao onako kako dolazi, ali što je bitno je da sam uvijek bio u suglasju sa nekakvom vlastitom duhovnom nutrinom i da sam uvijek išao prema nečemu što je plemenito, dobro i kreativno. Tako da čini mi se da je taj izbor uvijek bio izbor između, uvijek se išlo na stranu dobra i na stranu kreativnoga. Pred nekoliko godina u nekom intervju sam rekao da ono što mi je bitno u životu jesu biti kreativan i činiti dobro. Eto, vrlo lijepo. Idemo sad aktualno. Trenutačno ste veleposlanik Hrvatske u Iranu. Iskusni ste diplomat već četvrt stoljeća. Taj dio svijeta je uvijek na neki način neuralgična točka, pogotovo sada dok su još uvijek i sankcije, izolacija svojevrsna, ali i u kontekstu zbivanja u Afganistanu i tog utjecaja na Bliski istok. Koliko je zahtjevno bilo biti u Iranu i sada koliko je zahtjevno? Pa, moja osnovna dužnost i zašto sam otišao u Iran je bilo da predsjedam Evropskom unijom u Iranu, jer je to bila vrlo specijalna zadaća. Naime, u Iranu nema predstavništva Evropske unije. To je rijetka zemlja koja nema predstavništva Evropske unije, tako da kada je Hrvatska predstavljala Evropsku uniju, dakle kada je bila predsjedavajuća, ja sam dobio od premijera zadatak da obavim taj osjetljivi posao. I uistinu je bio to osjetljiv posao. Trebali smo naravno složiti sve, trebali ići u Brisel, dogovoriti djelovanje, načine ponašanja. Kako je Trump izvukao Ameriku iz GCPOA, odnosno nuklearnog sporazuma, sankcije su nanovo nametnute zemlji i to je činilo zemlju vrlo vulnerabilnom. Narod naravno pati jer nema zamjenskih dijelova, nema proizvoda koji bi bili recimo očekivani. Tako da je to bila vrlo osjetljiva situacija, a za vrijeme mojega predsjedanja događale su se neobične stvari poput ubojstva Kasema Sulejmanija, zatim odmazde za tu akciju iranske strane prema iračkim američkim bazama, pa onda udar naravno greškom na ukrajinski avion, pandemija je bila počela. Zaista zahtjevno. I stvarno to je bio jedan period nevjerojatno izazovan i ono što su svi rekli, ja sam čak i dogovorio dolazak Josipa Borela u veljači te godine 20. On je rekao da smo jako dobar posao obavili i to isto tako naša vlada znade. Kad sam završavao mandat, predao sam insignije veleposlaniku Njemačke i on je rekao kako ćemo mi obaviti ovako dobar posao kakav ste vi obavili. Ja sam rekao pa nas je svega nekoliko, vas je stotine u ambasadi, pa valjda ćete po samim brojkama morati biti bolji od nas. U diplomaciju ste zapravo ušli potpuno neplanirano. Kada je počeo Domovinski rat, vi ste već 7 godina bili u Londonu, gdje ste bili liječnik, specijalist na jednom vrlo važnom projektu. O čemu se radi i kako ste zapravo to liječničko zanimanje zamijenili s diplomacijom? Kad sam ga zamijenio, ali to nije tako jednostavna priča, moja majka rekla, sine, ti nisi normalan, ostaviti sve ovo, bio si odličan student, prvi na prijemnom ispitu, svi svoji kolege znaju kako si dobar liječnik i kako si to mogao učiniti. Ja kažem, majko, nisam imao izbora.
radio sam kod profesorice Sheila Sherlock, koja je Dame of British Empire, ona je majka hepatologije. Ona mi je isposlovala Wellcomeovu stipendiju na temelju nekih mojih radova. Otišao sam u London, imao sam namjeru ostati godinu dana, ali iz raznih okolnosti to se produžilo na 7-8 godina. Dakle, i tada je počeo rat? Pa, ako nije počeo, bilo je jasno, meni barem, da će se rat dogoditi, da će biti strašan. I ja sam se bavio i AIDS-om, prvo hepatitisom. Mnogi pacijenti koji su imali hepatitis B postajali su i AIDS pozitivni, odnosno HIV pozitivni. Tako da je zapravo mnogi hepatolozi su ušli onda u to područje AIDS-a, odnosno kopnice, kako sam je na hrvatskom nazvao, a kopnica zato što ljudi kopne i gube težinu preko noći, barem u to vrijeme. I ne znam, odjedanput se pojavio jedan drugi AIDS na obzoru, a to je bio politički AIDS, kako ja kažem. Dakle, jedna vrsta agresije se rađala iz tadašnje jugoslavenske prijestolnice i meni je bilo jasno od prve. Nisam znao do tada da imam istančani politički osjećaj, ali odjednom sam shvatio što nam se sprema, kako će to ružno biti. 86. mi je u ruke došao memorandum SANU. Nije trebalo biti prepametnim da shvatite što će slijediti iza toga. Milošević je došao na vlast 87. preuzeo memorandum. Dakle, ideja Velike Srbije bila ona koju nitko od ostalih naroda u bivšoj državi nije mogao prihvatiti. I ostatak je povijest. Ja sam kako ste postali bliski sa Margaret Thatcher? Imamo i fotografije. Vi ste nju brifirali praktički na tjednoj razini. Ja sam zapravo prvo počeo slati pisma. Ja sam se u tom trenu, to je bila moja nekakva galvanizacija i početak, taj odlazak u Foreign Office, odnosno u Red Lions Pub. Evo, gospođa Thatcher. Onda sam slao, ona je tada bila premijerka, slao sam razna pisma u kojima sam izvještavao i pisao samo inicijativno, bez ikakvih naputaka od bilo koga. Čitao sam novine, pratio stvari, zvao zemlju i slao informacije. Nekada bi dobio odgovor, nekada ne bih. I onda sam se sastao prvo sa nekim njenim savjetnicima i tako dalje. I na kraju sam došao i do nje i malo i medicinska struka u tome pomogla. Neki ljudi koje sam poznavao i neki drugi, treći. I to je bila žena koja je meni vjerovala. Evo, u biografiji njenoj upravo piše da je moja snaga kod nje bila to da mi je vjerovala. Ja sam recimo njoj govorio što je sljedeće. Ona uvijek mene pitala, jako je dobro izgovarala moje prezime, Štambuk. Tako je dobro izgovarala kao da je iz Hrvatske. Rekla bi doktor Štambuk, što je sljedeće, what is next? Ja bih rekao po svom nahođenju ili viđenju što je sljedeće. I uvijek sam bio u pravu, na žalost ili na radost nekada, zavisi kako se stvari odvijale. Zanimljivo je, pričali ste mi kako je stala zaista i čak i riskirala nekoliko puta u engleskoj javnosti za Hrvatsku. Ne, ona je bila nevjerojatno sklona Hrvatskoj. Sad ja ne znam koliko sam ja na to utjecao, ali bila je užasno sklona Hrvatskoj. I recimo na moj rođendan, zato pamtim taj datum, 20. rujna 1991. kad su Srbi slali tenkove i stavljali cvjetove u cijevi tih tenkova. To je bilo, dakle, na taj datum, dakle, na moj rođendan. I ja sam odmah zvao gospođu Thatcher i rekao, ovo je strašno. Mislim, Vukovar je opkoljen, uništit će ga posve. Onda je rekla, dođite odmah u moj ured. I otišao sam u Cambridge Street 17, to je bio njezin ured. Od jutra do navečera ostao sam s njom. I ona je predamnom rekla, ovo mora ostati među nama. Uzela telefon, razgovarala sa svjetskim državnicima. Ja sad ne bih još o tome govorio s kim i kako je razgovarala. Razgovarala tako da je zagovarala hrvatske interese i da je rekla da se ta agresija treba zaustaviti. Onda je, sljedeći dan smo otišli u njezin dom. Denis nas je nudio sa šerijem. Ona i on su volili šeri. Ona je bila tu sa par savjetnika. I ona smo zajedno napisali press release, odnosno izvješće u kojem je se zalagala za zaustavljanje te agresije. Dakle, pozivala je svijet na akciju. I zanimljiva je stvar, kad smo to završili, ona je poslala to na faksu, Associated Press, kako je trebala putovati u Američke države avionom to popodne. Ona je izašla van, ali prije izlaska jedan savjetnik je rekao, gospođo Thatcher, britanska vlada će vas pribiti na križ zbog ovoga što radite. Ona se onako okrenula prema nama iz poluprofila
If it is a matter of crucifying me or Croatia, then it's better to crucify me than Croatia. Ako je u pitanju da se pribije na križ mene ili Hrvatsku, onda bolje da se na križ pribije mene nego Hrvatsku. To je za mene bila jedna od najsnažnijih rečenica koju je izgovorio neki političar u to vrijeme, za vrijeme rata u Hrvatskoj. Svakako. Evo, vrlo zanimljiva prisjećanja. Predlažem da prije nego što krenemo dalje, bit će toga još, pogledamo vaš vrlo zanimljiv kurikulum vitae. To je bilo dosta teško onako sve staviti u taj naš format, ali evo, pokušali smo, pa ćemo nastaviti razgovor. Prijatelja i pjesnika gospodina Štambuka upoznao sam u Selcima na Braču 1991. godine, upravo kada je on zajedno s nekolicinom nas tamo, ali njegova je to glavna zasluga, pokretao ovu manifestaciju Croatia Rediviva. Dr. Drago Štambuk je osoba za koju kad ga upoznate, mislite da je već jako dugo poznajete. On je sve prisutan, a osobito smo se povezali kad je riječ o zlatnoj formuli hrvatskog jezika, s obzirom na to da sam ja jezikoslovac, bavim se jezikom i nekako mi se činilo da dijelimo zajedničke vrijednosti, da prepoznajemo vrijednost hrvatskog jezika i da smo svjesni toga koliko je važno istaknuti koliko je on važan za hrvatski narod, ne samo kao komunikacijsko sredstvo, nego i kao ono što nas povezuje. Sve te tri njegove aktivnosti nisu nevažne. On je počeo zbilja kao liječnik, dakle čovjek koji je završio medicinu u Zagrebu, a zatim još izvršio nekoliko specijalizacija unutar svoga medicinskog poziva. I neko vrijeme je kao takav i radio u Londonu i bio vrlo uspješan liječnik, ali i ratne i druge okolnosti odvele su ga silom prilika, nešto i njegovom voljom, vjerujem, u diplomaciju, najprije u London, a kasnije u mnoge europske, pa i izvan europske zemlje. Zlatna formula hrvatskog jezika kojoj je dr. Drago Štambuk posvetio puno vremena i mogli bismo reći gotovo cijeli svoj život, napokon je postala stvarnost 2019. godine i možemo reći da je zahvaljujući toj zlatnoj formuli hrvatski narod, odnosno govornici hrvatskog jezika, su ujedinjeni ne samo jezično, nego i identitetski i kulturno, ali i politički. Kako opisati doktora Dragu Štambuka? Ja volim reći da je on čuvar baštine, da je čuvar jezika, da je otmjeni borac, da je nježni borac. Ne mogu zamisliti situaciju koju dr. Drago Štambuk ne bi svojom otmjenošću, svojom poniznošću,
svojom nježnošću uspio riješiti. Mislim da i najteži politički problemi bili bi mu vrlo rješivi. Cijeli život se zapravo isprepliču vaš posao u diplomaciji i vaše pjesništvo. Jel? Nerijetko su književnici bili diplomati, čak i znamo neke, pogotovo recimo latinoamerički književnici. Pa čak Ivo Andrić je bio diplomat. Naravno. Nerijetko ste tijekom svog diplomatskog staža, eto po vokaciji ste zapravo i književnik, odnosno pjesnik, prijateljevali sa nekim od najvećih književnika 20. stoljeća, pa i uopće. Recimo, tu imamo fotografiju nekoliko. Doris Lessing, dobitnica Nobelove nagrade 2007. Također je bila vaša prijateljica. Upoznali ste kod nje i Raymonda Carvera, koji je također svjetsko ime. Kakve uspomene nosite sa tih druženja? Pa Doris je bila zapravo moja susjeda i Da, ona je zlatna bilježnica. Da, ona je jedna prekrasna žena, vrlo mudra i iako ne voli da je se stavljeno u kakav pretinac, jednom sam bio posvetio jednu pjesmu koju sam rekao Wise Mother, pa nije bilo baš pravo, nije puno komentirala, ali vidio sam da je nije bilo pravo. Stalno sam dolazio kod nje na objede, recimo za Božić obavezno sam dolazio na objed, međutim i nosio naravno poklon, međutim onda sam jednom shvatio da ona zapravo te poklone koje se daje uopće ne otvara. Aha. I onda netko mi je rekao od ovih literata koji su dolazili tu na te prijeme kod nje, jer je jako dobro ih kuhala i voljela se družiti s ljudima. Zapravo čitavu literarnu elitu londonsku sam upoznao kod nje, od Kazuo Ishigura, Salmana Rushdija, Margaret Drabble, tu su nekada dolazili gosti iz Amerike kao Raymond Carver i Tess Gallagher, koji su postali moji veliki prijatelji i preko njih sam onda upoznao Haruki Murakamija u Japanu, jer su i oni bili dobri prijatelji. Dakle, Doris je stvarno jedna nevjerojatna osoba, jako voli mačke, imala je sina Petera koji je umro godinu dana prije nje i koji je bio moj vršnjak, tako i po toj smo se liniji nekako susreli i našli. Ona je... Ali i doživio sam i njezin zdravstveni slom kad sam iz Brazila odlazio preko Londona natrag doma. Sreo sam se s njom, već je bila pomalo i dementna. Da, ali to je lijepa privilegija sa takvim ljudima prijateljevati, razgovarati, znati jednu Nobelovku, tako jednu književnicu. Koliko je razlika između onog što ona piše i ona neka osoba njena? Da li sva ta mudrost koja je kroz te knjige, ta prekrasna literatura, se na neki način ispoljava i u ovoj svakodnevici? To me nekako, mene recimo uvijek, ja sam po struci profesor književnosti, uvijek me to nekako muči, pisac i njegovo djelo. Pa znate što, ne mora se to uvijek slagati. Da, pa to je interesantno. Naravno, ne mora se slagati. Kod nje se pa dosta slagalo. Ja mislim, uvijek je odavala dojam jedne uravnotežene i pronicljive osobe. Svi su dolazili k njoj, tražili savjet i ona ga je davala. Poslije Engleske odlazite u Indiju. Jednom ste rekli da Indija nije zemlja, nego stanje uma. Tad ste bili, diplomat, veleposlanik Hrvatske u Indiji. Šta ste po tim mislili? Možete li to pojasniti? Mislio sam zapravo stanje svijesti. Zapravo ta indijska svijest je drugčija. Mi na zapadu smo dosta materijalno orijentirani, progres, od A do B. Kod njih je zapravo sve u nekakvom fluksu i oni su puno duhovniji od nas i ta duhovnost... Kako to tumačite? Pa valjda tako su složeni, takva im je prošlost, takva je civilizacijska popudbina koju imaju. Recimo recimo Hesse, Hermann Hesse, kojega sam nedavno i prevodio, njegove pjesme rane, Domotužje ili Heimweh, on je rekao da je drugu polovicu svoje duše našao u Indiji. Siddhartu napisao nakon toga, da. Dakle, i Indija je zemlja koja je čista postmoderna, a pravilo postmoderne, anything goes. Dakle, sve je moguće, sve se događa. I zapravo to je zemlja koja vas uistinu presloži ili resetira i postajete tolerantni nakon te zemlje. Ali ona dijeli ljude na one koji obožavaju i koji ne mogu podnijeti. Neki ljudi apsolutno ne mogu podnijeti to siromaštvo, tu bijedu i tako dalje.
Ja sam zapravo bio među ovima koji su je prigrlili, kojima je ušla pod kožu i u tom smislu Indija je bila jedno veličanstveno iskustvo. Tamo sam poznao majku Terezu i Dalaj Lamu, čitav niz spiritualnih ljudi. Da, Dalaj Lamu i majku Terezu. A meni to duhovna popudbina je vrlo mila. Majka Tereza. Evo, vrlo zanimljiva priča s njom, vaše iskustvo s njom, dojam o njoj. Pa znate što, ja sam uvijek bio nekako fan majke Terezije i kad sam odlazio u Indiju, jedna od stvari koje sam se veselio bio je da ću se susresti s njom. Znao sam da ću se susresti. Jer recimo prije odlaska u Indiju otišao sam kod sestara u Branjugovoj, to je bilo ispod katedrale, i tražio kontakt, dali su mi ga i dali su mi također neku čokoladu i kavu da je to odnesem. Ja sam rekao, ma nemojte da sad ja ću to kupiti u Indiji. Ali na kraju sam uzeo jer nisam mogao odbiti. I prva stvar koju sam učinio nakon što sam predao vjerodajnice indijskom predsjedniku, bila sam telefonirao majci Terezi i odmah smo prešli na hrvatski. Ona hrvatski je znala, razumjela. Ona, govorila je ona jezik koji je neka mješavina, ali je naravno govorila hrvatski. Bila je i jedna stvar koja me iznenadila u tom telefonskom razgovoru je bila otkuda dolazite. Ja nisam htio komplicirati sa Splitom, Bračom, rekao sam iz Zagreba. A ona je onda odgovorila kako mi je moj Zagreb. Evo, ta rečenica mi se usjekla u pamćenje da Zagreb doživljava tako intimno moj Zagreb. A koja je njena priča za Zagrebom? A Zagreb je sljedeća priča. Naime, poslije sam to doznao jer sam se puno puta s njom družio i pomagao i u mnogo čemu i redigirao knjigu o tome kako njegovati umiruće. Jako je imponiralo to što sam liječnik i što sam mogao dati neki svoj input za te njezine sestre koje su u Titigaru i Kaligatu brinuli o umirućima, o leproznima, gubavima i tako dalje. Dakle, ona je sa 18 godina, zapravo prvo bila jako mlada kad je dobila vokaciju pred crnom letničkom gospom na Kosovu. A čovjek koji je usmjerio prema misionarstvu je bio otac Franjo Jambreković, Hrvat u Skopju. On je bio njezin svećenik, njen duhovnik. Tako da kad je došla u Zagreb sa 18 godina sa majkom i sestrom, ona je tu bila na pripremama, valjda mjesec dana je pripremala se za odlazak u Irsku da uči engleski i sa Zagrebačkog kolodvora oprostila se od svoje majke i svoje sestre. Ona koja će postati majka svijeta, svoju biološku majku ostavila je u Zagrebu i nikada je više nije srela. To je zanimljivo. I ja sam onda rekao u jednom nekom svom trenu, rekao sam pa vjerojatno su u njezinim moždanim engramima slika Zagreba i njene majke miješaju i stapaju. I onda sam čak htio neku ploču staviti na kolod, na prvi peron, na jednom mjestu, čak sam locirao mjesto, išao sam u Hrvatske željeznice koji su vlasnici toga prostora, da zapravo tekst sam napisao i da stavimo ploču, međutim to se na kraju nije dogodilo, ali odredio sam mjesto i tekst. Za mene to je jedan od najdirljivih duhovnih oproštaja 20. stoljeća. Lijepo vidjeti na kraju krajeva. Da, majka Terezija zadnji put se, mislim, oprostila i otišla iz Zagreba u misionarstvo, što je zaista i nama veliki kompliment. I ja sam onda, na primjer, kod prvog razgovora, ne znam kako mi to palo na pamet, rekao sam, majko, da li biste htjeli hrvatsku putovnicu? A ona je rekla, da pače. Onda je prva putovnica koja je stigla meni bila, zamolio sam naravno sa par rečenica obrazloženja da bi nama bila čast da ona bude hrvatska državljanka. I međutim, krivo je bilo napisano njezino ime. Pisalo Botađiju umjesto Bojađiju. Dakle, je postalo T. Ja sam rekao, majko, ne mogu vam dati ovu putovnicu. Morate aplicirati ponovno. Ona je rekla, nema problema. Dakle, bila je vrlo strpljiva i draga žena. I drugi put, i to je bilo uoči njenog rođendana, stigla je ta putovnica koja je bila diplomatska putovnica za humanitarno djelovanje, tako je nekako pisalo. I ja sam joj dao tu, a ova poništena koja je bila s tome, ona je dala mene, ja sam tražio da mi je dade i sad imam to kao dragu uspomenu, tu poništenu putovnicu. I Dalaj Lama isto zanimljivo druženje i prijateljstvo. Kakve su uspomene s njim? A Dalaj Lama je jedan isto mudar čovjek. Ja volim te spiritualne lidere koji imaju tu dimenziju u sebi. Evo ga. S njim sam se mnogo puta sreo. U Japanu čak 3 puta. On je tražio sastanak sa mnom i njemu sam recimo dao onu svoju bibliofilsku knjigu Kukurijek ili Christmas Rose. Recimo kad bio sam čak i kod njega u Dharamsali i zanimljiva stvar je, meni je dao čaj, a on je pio vruću vodu. I uvijek bi mi stavio neki svirani šal oko mene. I jednom sam ga pitao, recite mi,
vi ste čovjek mira i mirotvorac, mi smo sada evo prošli kroz jedan strašan rat. Kako se postaviti u tim situacijama kad vas netko napadne? Što vi preporučate ljudima koji su napadni u toj situaciji? Kako da se postave? Kaže, pa naravno, imate se pravo, branite i trebate se braniti, ali ne smijete pretjerati u tome. Ne smijete pretjerati u tome. Tako je rekao Dalaj Lama. To je bila njegova rečenica. Da. Dakle, nakon Indije, gdje evo susrećete majku Tereziju i Dalaj Lamu, dolazi isto interesantan mandat u Japanu, gdje ste praktički jako puno napravili na atraktiranju Hrvatske japanskim turistima koji su veliki globtroteri koji puno putuju i ta brojka dolazaka iz Japana se u vašem mandatu umnogostručila, da tako kažem. Kako je to bilo? Pa recimo, ja sam vidio da, ne znam, Hrvatska nema nafte, nema nekih energenata koji bi mogli dati Japanu i imamo ljepotu, imamo lijepu zemlju i ja sam shvatio da je to jedan veliki aset, a u početku je to bilo zemlja u ratu i zapravo trebalo je obrnuti tu ideju da smo mi zemlja u ratu i da treba bježati od te zemlje. I ja sam onda sebi dao zadatak da odlazim izdvojio sam jedno 30-40 bitnih turoperatora, agencija turističkih i targetirao sam njihove odjele za nove destinacije. Napravio posjet, objasnio, obrazložio, dao prekrasne te brošure u Hrvatskoj i tako je nekako krenulo. Onda sam i slao neke glumce, recimo Mako Kido, čuvena glumica je u organizaciji veleposlanstva otišao u Dubrovnik, onda njeni nastupi, njene govorenja o tomu. Pa i neke programe sam napravio, recimo na Fuji televiziji, taj program jedno 30-ak puta prikazan na japanskom televiziji, da su čak ljudi znali zaustaviti na ulici, prepoznavati me iz tog programa, gdje sam govorio o hrvatskim ljepotama i naravno puštao filmove nekakvo uz to. Koliko je došlo na koncu turista? Pa kad sam došao, dakle 2005. je bilo nekoliko tisuća, a na kraju mojega mandata preko 180.000. 180.000? Tako je, sjajno, tako da je to bilo. Japan je zanimljiv i po svojoj toj nekoj kulturnoj baštini, jedna zemlja koja je potpuno drugčija. Recimo tu je interesantan Murakami koji je postao svjetski poznat, omiljen književnik, ali iz jedne sasvim drugčije perspektive piše nekako za nas zapadnjake, da tako kažem. Vi ste imali evo priliku se sa tim velikim, meni zbilja omiljenim književnikom družiti. Kakvi su dojmovi o Murakami? Pa ne znam, Murakami je jedan vrlo skroman i samozatajan čovjek koji, ne znam... Kao i svi Japanci u ostalom. Pa, oni imaju to u genetskom kodu. Da, vrlo skromni, vrlo suzdržani. Ja sam došao k njemu preko svoje prijateljice Tess Gallagher, odnosno supruge pokojnog Raymonda Carvera, kako smo bili dobri. Ona mi je dala preporuku za njega i ja sam mu se javio i tako je to prijateljstvo počelo. Često je dolazio k meni na objed ili večeru i jako je to lijepo bilo prijateljstvo. Recimo, kad sam ga pitao kako on piše, za razliku od Doris Lessing, koja uvijek treba neke arhive, neke podatke i tako dalje, skuplje ih, on je rekao, ja uzmem papir i počnem pisati. Dakle, kod njega nema priprema. Mislim, to mi je bilo vrlo zanimljivo čuti. Dakle, ljudi od onih koji se jako puno pripremaju da bi napravili neku knjigu i oni koji počnu ovako s bijelim papirom. Japan je vas prigrlio, vi Japan. Zanimljivo je da je na oproštajnom domjenku, kada ste odlazili iz Japana, vašu poeziju čitala carica Michiko. I to je zaista jedna čast koju može jedan diplomat dobiti. To je bila jedna od potresnih trenutaka u mom životu. Jedan je bio kad sam, ne znam, majku Tereziju spremao u grob kad je umrla. Evo, recimo da se vrata majku Tereziju kad se odlučivalo kako će se sprovod složiti. Čovjek koji je bio predsjednik tog Charles Mendes je došao k meni i rekao je, odlučili smo, nema političkih govora, ali je sestra Frederika rekla, ali hrvatski veleposlanik bi trebao govoriti na pogrebu. A mi smo svi pitali, a zašto? A ona je rekla, to je bila zamjenica njena, pa zato što je bio kao sin. Evo, to je stvar koju sam zaboravio ranije reći. A sada se vratimo na Murakamija, na caricu. Pa lijepo je to znak u životu, da vas je majka Terezija tako doživljavala. Carica je zapravo, po protokolu, ja sam trebao se oprostiti od cara. To je bio kraj mojega mandata.
vidjeti se s njim i otići. Međutim, protokol me zvao i rekao je nešto se neobično dogodilo. Carica želi i hoće biti na vašem oproštaju. Ja sam rekao, ja znam zašto hoće biti, jer bio sam s njim jako dobar. Ona jako voli poeziju, sjajan engleski, govori, prevodila je neke stvari. Ja sam joj čak, recimo, nabavljao neke knjige, recimo biografiju Seamusa Heaneyja, kojeg sam inače poznao iz Londona i koji je njezin glavni pjesnik, najdraži pjesnik. I vodio sam neobične i lijepe razgovore s njome i ja sam rekao, pa meni je razumljivo da ona dolazi. Dobro. Ja sam pola sata prvih provao sa carem i car je, zanimljivo recimo jedan detalj iz tog razgovora, kada bi pitao kako mi bilo u Japanu i kako sam ja doživio Japan, ja sam mu rekao, znate što, vaše carsko visočanstvo, bez japanskog iskustva ja ne bih imao ucjelovljeni osjećaj svijeta. On kaže, kako to mislite? Pa, tako što mi na zapadu sve radimo na jedan način, a mi na komplementarni drugi način. Recimo, mi dodajemo, vi oduzimate. Mi smo nasljedovatelji simetrije, a vi asimetrije. Kada nekom Japancu ponudiš da sjedne, on nikad neće sjesti u sredinu, nego na rub. Ili, ja kažem, mi brojimo prstima prema van, a vi prema unutra. I tako dalje, tako dalje. Onako malo gledao. Zanimljivo. I onda nakon pola sata netko kuca na vrata, dolazi carica u pratnji i nosi, ne znam, nešto zamotano u neki svilen maramu. Nije mi bilo jasno o čemu je riječ. Dolazi, car se diže, ja se dižem i sad nas troje stojimo i ona odmotava to i pokazuje bibliofilsko izdanje Zdenke Pozaić s njenim linorezom i mojom pjesmom Kukurijek na engleskom i na japanskom. Christmas Rose je to na engleskom. I ja sam znam da sam 10 primjeraka mi Zdenka bila poslala. Ja sam jedan dao Dalaj Lami, jedan Haruki Murakami, jedan prestolu nasljedniku Naruhitu, današnjem caru i njoj. I bilo mi je neobično da ona nije odgovorila. Ali evo, odgovor je stigao na ovaj način. Divno. I ona je počela mi pitati neke stvari iz te pjesme. Kaže da je to jedna od najdražih pjesama u posljednje vrijeme i da me mole da objasnim neka mjesta. Recimo, što znači Helebores Croaticus. Taj kukurijek, to je jedna endemska vrsta ovdje u Hrvatskoj koja je vrlo rijetka i Japanci obožavaju zato što je skromna i nekako skrovita. I ja objasnim te stvari, onda kaže, mogu li vas nešto zamoliti? Ja kažem, izvolite. Kaže, mogu li vam pred oproštaj pročitati? Hoćete li mi dozvoliti da vam pročitam vašu Pita pjesmu? vas carica. Ja kažem, pa naravno. Ja sam bio potpuno... Da, pa stvarno. Potpuno. Nije to svaki čas da carica čita pjesmu. Ona uzima tu krasnu knjižicu, otvara stranicu na engleskom i kaže, Drago Štambuk, Christmas Rose. I ide kraj. Znate što, ja ne znam gdje sam bio u tom trenutku, a car je onako zaljubljeno gleda i uživa u njemu čitao. Njen engleski je bio predivan. Vrlo rijetko Japanci govore dobar engleski, međutim ona je bila vrlo educirana osoba i vjerojatno išla u školu koja se učio engleski. Znači, s njom sam imao nevjerojatne razgovore. To je jedna vrlo kulturna, educirana žena i evo, ovo je bio poklon kojem se u životu nisam mogao nadati. Da, kako ne. Imate zaista takve divne uspomene, takve divne susrete. To je zaista jedan bogat, interesantan život. Ali vjerojatno zavisi i o osobi kakva je i na koji način se povezuje s ljudima da dođe u kontakt s takvim ljudima i da ga na taj način primaju. Bez obzira diplomat, mislim, nisam baš sigurna da i drugi svi diplomati imaju takve uzbudljive prispodobe. Evo, predlažem da pogledamo našu rubriku Dvogled u kojoj su sudjelovali vaši prijatelji Milana Vuković-Lunić i Zdravko Zima, pa ćemo nastaviti razgovor prema kraju emisije. Nemam nikakvu prvu uspomenu na Dragu, imam osjećaj da je on oduvijek u mom životu i da se znamo još iz vječnosti. To je jedna dosta pjesnička kategorija jer pjesnici barataju vječnošću, a ne datumima, mjesecima i godinama. Drago je tako jedna ugrožena vrsta s otoka Brača. Rijetki od nas poznaju izvore poezije s koje dolazi Drago i po tome bih rekla da ga zato toliko i volim. Jer to s čime se on bavi je možda nešto s čime se
ako stvari krenu doista nizbrdo, što se nadamo da neće, više nikad niko neće niti baviti. Gotovo prije pola stoljeća, u vrijeme kada je studirao medicinu, ja sam studirao književnost. Djelovao je sramežljivo, zbunjeno, vrlo decentno. Nikad se u tom smislu nije promijenio. Rekao bih da je potpuno netipični Dalmatinac. Dok mi Dalmatince zamišljamo žovjelne kako skaču, viču, galame, on je zatvoren, suzdržan, ali ako nešto treba, on će se založiti svim svojim srcem ili dušom, kako god hoćete. Kad čujem ime Drago, prvo što mi padne na pamet je prijatelj. Selca i otok Brač. Divim se Draginom ustrajanju na tome da uza sve svoje inkarnacije koje je utjelovio na ovoj našoj planeti, da je uporno i uvijek vjeran svoje pjesničkoj vokaciji, da je prije svega pjesnik. Sposobnosti da istodobno i godinama i desetljećima djeluje jednako dobro i izvrsno na 3 kolosijeka. Drago zna živcirati nikada. Sitnice pretvara u neke velike probleme, što je možda tipično za čovjeka koji je perfekcionist. Rekao bih kao da nije Hrvat, kao da nije Balkanac. Medicinu je za svoj put odabrao jer je pjesnik. Jer je naprosto htio pomagati ljudima, a osim toga poznato je da su mnogi i hrvatski, i ne samo hrvatski pisci, bili liječnici. Diplomacija nije Dragu nigdje skrenula. Liječnik je i po tome što vi u njegovoj poeziji vidite dosta te liječničke terminologije, od kojeg ja sad ne znam spomenuti nijedan termin jer nisam liječnik. Koliko on voli medicinu, toliko je on beskrajno znatiželjan čovjek. Diplomacija nekako, rekla bih za njega, jedno prirodno stanište, jednostavno da se te kulise oko njega mijenjaju. Pisanje pjesama dođe mu kao Štambukov nagon. život, drugo je sve kulisa. Njegovu poeziju opisala bih kao poeziju. Kao nekakav sinkretizam u kojem se prepoznaju razine Štambukove kulture. To vam je kao da pipate neki materijal pa vidite da li je sintetika ili je svila. Drago je definitivno na strani svile, na strani prave poezije. Domovina mu je, šta da kažem, kako hoćete, da krenemo od Selaca, pa do Brača, pa do Splita, pa do Hrvatske. Pa to što domovinu voli iz daleka, po tome je doista sličan našem Matošu, još jednom pravom pjesniku koji je svila, a ne sintetika. Dragino najveće postignuće je što je takav kakav jest i što u tome uspijeva. Kada napiše neki stih od kojeg se čovjek onako može stresiti doista. Kad je najsretniji? Pa rekao bih kad sjedi u svojim selcima i gleda more, negdje u daljini. Voljela bih vjerovati da je najsretniji kad primjerice konzumira neku hranu koju najviše voli, šta ja znam, škampi ili školjke ili ovako nešto šta bi se rado moglo iz neke crne padele na Braču jesti. Ne podnosi aroganciju, agresivnost, prostakluk, primitivizam. Monotone dane, izostanak nekog zapleta. Da može popiti kavu s bilo kojom osobom, vjerujem da bi je popio S Lady Dianom Spencer, sa Charlesom Baudelaireom, a zašto ne i s Angelom Merkel, od koje bi se sigurno moglo što čuti nakon nedavnih izbora. s Murakamijem, ako Murakami pije kavu. Napustio to Drago nikada ne bi otišao bez Svojih knjiga. knjigu eseja Marguerite Yourcenar bi definitivno ponio, pa neka mi se suprotstavi ako hoće. Drago je u svom filmu Ja bih mu rado dala ime neke lijepe knjige kao što je Put u Indiju. najkraći put do samoga sebe vodi oko svijeta. Glumio bi ga Jeremy Irons, ja ne znam ko drugi. Daniel Craig, sad nam je on in. Posljednja rečenica Dragine autobiografije bila bi: Učinio sam što sam mogao, ali mislim da je trebalo mnogo više. ovo nije posljednja rečenica. Evo, gospodine Štambuk, čuli ste vaše prijatelje. Kako vam se čini? Pa, mogu reći samo jako zanimljivo. Da, obično je to baš jako zanimljivo čuti ovako malo iz nekog drugog rakursa, iz neke druge perspektive. Da. A to je njihovo viđenje. Da, pa jasno, ali sve sa puno dobre namjere i sa puno poštovanja. Vidjeli smo tu Milanu Vuković-Runjić, Zdravka Zimu, također književnike, ljude od riječi, od knjige. Hrvatski jezik je vaša velika tema i obsesija, već po tome što ste pjesnik. Međutim, vi se bavite i na drugi način jezikom, osim što pišete prekrasnu poeziju. Ustanovili ste zlatnu formulu hrvatskog jezika ča, kaj, što.
koja je proglašena kulturnim dobrom i uvrštena je 2019. u nematerijalnu kulturnu baštinu. Vi smatrate da je i kaj, i ča, i što, koje je službeno, jednako pravno. Međutim, nije li malo prekasno za taj pogled, s obzirom da ča i kaj su definitivno dijalekti, da oni više ne mogu nikad dobiti taj legalitet kao što? Ja ih ne volim zvati dijalektima. Kako ćete Juditu Marka Marulića, koji je otac hrvatske književnosti, nazvati dijalektom, ili, na primjer, balade Petrice Kerempuha, Krležine? Krleža nije volio Gaja, jer je Gaj bio vrlo radikalan u tom prihvaćanju štokavskoga i izbacio čakavski i kajkavski potpuno iz upotrebe. Ja sam uvjerenja da je razvoj hrvatskog jezika trebao ići putem kao kod starih Grka. Stari Grci su imali atičke dijalekte koji su fuzionirali u takozvani starogrčki jezik ili grčku koine, mješavinu. Hrvatski koine je u začetku bio u ozaljskom književnom krugu. Zrinski frankopani kao elita pisali su i govorili tom mješavinom čakavskog, kajkavskog i štokavskog. Veliki Juraj Križanić, veliki ekumenist, Belostenec i tako dalje. Dakle, i recimo nedavno je tiskana knjiga Putni tovaruš Katarine Zrinske, koja je upravo pisana tim jezikom. Dakle, ja sam uvjerenja, ali kada izgubite elitu, oni su dekapitirani u Bečkom Novom Mjestu u 17. stoljeću, onda izgubite i projekt za koji se ta elita zalagala. Dakle, evo, hrvatska sudbina je vrlo, vrlo krvava i vrlo složena i teška i evo, da su oni preživjeli, moguće da bi im danas govorili tom mješavinom. Ali ja što želim? Upozoriti ljude na to što nam i kakav nam jezik jest. I to se vidi na mojoj smotri na Braču, koja je već 31 godina stara. Pjesnička smotra. A ova ideja zlatne formule je 40 godina stara. I ja sam se jako trudio da ona prodre i mogu vam reći da od kad sam tu smotru na Braču pokrenuo, jako puno kajkavskih i čakavskih smotri se rodilo u Hrvatskoj. Ona je premrežena tim smotrama. Pa pogledajte Gruntovčane, Mejaše, pogledajte Veliko i Malo Misto. Mi razumijemo, mi čakavci razumijemo i kajkavce, odnosno donekle, nismo pa tako daleki. Ono za što se zalažem jest da ja nisam zato da Hrvati preko noći postanu nepismeni, daleko od toga. Ma nije to ni realno da sad se to vrati, jasno. Štokavski se standard sjajno potvrdio, ali ono što bi trebalo učiniti jest otvoriti prozorčiće na tom štokavskom standardu i dopustiti leksiku kajkavskom i čakavskom da uđe. Ako vam fali neka riječ, a nemate u štokavskom ili ne želite je ponoviti, uzmite iz čakavskog ili kajkavskog. Ko bi to trebao nekako dozvoliti ili urednici, lektori? Mi nemamo zakon o jeziku, ali recimo, na primjer, neki ljudi koji su kreativni u jeziku, recimo Stjepan Babić, pokojni, umro je nedavno, on je govorio da trebamo lektore, naravno, za većinu ljudi trebaju lektore, ali da neke književnike i ljude koji su kreativni u jeziku ne treba lektorirati. Čak i mene naveo među tim ljudima, mislim Slobodana Novaka, Igora Zidića i još neke druge književnike. Znači, jezik je materija u mijenjanju. Mislim, mi moramo posvetiti svoju pažnju i ljubav jeziku. Recimo, ja vrlo često... Ali lakše sad, recimo, engleske riječi ulaze nego neka čakavska ili kajkavska. Ali zašto se ne bi mi trudili, recimo, kad ja kažem pacemaker, što to običnom čovjeku sa ceste znači koji ne zna engleski? Ja sam to preveo ritmodajnik, dakle... Ritmodajnik. Ili recimo AIDS. AIDS je akronim. Jedina dva jezika na svijetu koji imaju riječ za AIDS na hrvatskom su kineski i hrvatski. A hrvatski je kopnica. To je izraz koji sam ja smislio. On se slaže sa padavica, sušica, sida, recimo, to vam je i Sida Košutić, to je ime. Dakle, ono je već zauzeto značenjski. Prema tome, čemu upotrebljavati onda sidu? Dakle, čovjek mora biti kreativan u jeziku. Ako čovjek kuži stvari, ako je dobar sa riječima, nema problema da... I naravno da bi onda institut za jezik trebao na neki način kontrolirati to i naravno ne izmišljati glupost. Vi volite nove riječi inovirati, a čuvate i stare. A čuvam i stare. Zapravo stare oživljavam i vraćam u život. I to je, dakle, recimo... I vidite, ugrubo ću reći, hrvatsko što može se razumjeti jedino u odnosu na čaj, kaj, jer hrvatski jezik ima trojstvenu narav. Dok je srpsko što srpski jezik. Da. Recimo, kada Vuk Karadžić, koji je to nametnuo zajedno s Ernom Kopitarom i sa
bečkom imperijalnom politikom prema Balkanu, gledajući kako da zapašu najveći prostor i tako dalje. On je rekao, svi su štokavci Srbi, svi su kajkavci Slovenci. Dakle, jedno ostaju čakavci da budu Hrvati. Dakle, vidite da tu ima i presizanja u jeziku i da je ta zapravo politika zapravo nije, da se ta politika jezična prenosi i na ovu drugu politiku. Da. Presizajuću velike Srbije i tako dalje i tako dalje. Evo, još nekoliko riječi o Croatii Redivivi. Dakle, to je smotra pjesništva koja se već 31 godinu održava. Vi uspijevate sa raznih krajeva svijeta to održavati, organizirati. Ključni ste čovjek. Koliko je ta smotra utjecala na hrvatsko pjesništvo? Mnogi su veliki pjesnici bili laureati. Ovjenčani, imamo i našu slavnu pjesnikinju Vesnu Parun koja je dobila... Njen nastup je bio potresan. Ona je zapravo po prvi put došla na brač nakon dugo vremena. Imala je svoga bračkog, bračku ljubav, Breškovića. I onda, naravno, kad se rastala od njega, to je prešlo neku gorčinu. I na toj 5. Croatii Redivivi ona je zapravo pročitala tu svoju čuvenu pjesmu Ti koja imaš nevinije ruke. I način na koji je pročitali, način na koji se susrela sa braćem i sa tom svojom prošlošću bio je nezaboravan, potresan zapravo. Da, to je legendarna pjesma, teško se sjetiti neke onako ženskije i ljubavnije pjesme u modernom pjesništvu. Za mene je ljepša njena ljubavna pjesma, ona koja je posvetila Siricu Adnanu Damašćaninu, da nema tvojih očiju dalekih i tako dalje, tako dalje. Za mene je to puno ljepša i snažnija pjesma od ove koje smo sad spomenuli. Da. Evo, ova emisija svakako ne bi trebala proći. Mi smo puno toga prošli, puno toga je i ostalo, međutim, vrijeme je neumoljivo. Nikako ne bi trebala završiti bez da čujemo jednu vašu pjesmu, jer ih je toliko prekrasnih. Evo, rekli ste da ćete izreći pjesmu Crni val. Pa evo, baš sa užitkom ću je Samo sam se dogovorio za Crni val. Vrlo mi je teško izabrati pjesmu. Meni se ta dopala. Ja kao žena sam evo tu izabrala, pa evo da čujemo, ja ću uživati. Crni val. Hoću biti tvoja ljubav, hoću biti sav tvoj trud. Ja ću biti tvoje lice, ja ću biti tvoja stud. Hoću biti sav tvoj oganj, hoću biti tvoja hrid. Ja ću biti sav tvoj propanj, ja ću biti oštri brid. Hoću biti tvoja pjesma, hoću biti sav tvoj bol. Ja ću biti tvoje more, ja ću biti sav tvoj Bog. Hoću biti tvoja sjena, hoću biti sav tvoj sprud. Ja ću biti tvoja zjena, ja ću biti srebrn sud. Ja ću biti tvoje ime, tvoje srce i tvoj san. Još ću biti plava barka što po moru ziblje nas. K tomu bit ću i tvoj otok, tvoje vino i tvoj prag, tvoja koljevka i zemlja, tvoje nasljeđe i strah. Ja ću biti što god želiš, nemogući nacrt, pad, okomiti uspon beskraj, snježni vrh i zlatan kraj. Sve ću biti što zaželiš, čak i ako propast znam. Samo jedno bit ne želim, to što otme crni val. Divno, prekrasno. Hvala. Evo, baš sam uživala, stvarno ste umjetnik riječi. Uživala sam u ovoj poeziji, u ovom nadahnutom trenutku, u razgovoru, u vašim uspomenama. Hvala vam što ste bili gost emisije u svom filmu, što ste predstavili na kraju krajeva život jednog diplomata, jednog pjesnika. Hvala vam puno na gostovanju emisije. I vama hvala od srca. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju u svom filmu. Naš gost je bio akademik Drago Štambuk, veleposlanik Hrvatske u Iranu. Budite s nama ponovno u utorak u isto vrijeme. Srdačan pozdrav.